Poštovani gledatelji Potrošačkog koda, dobar dan. Što je efektivna kamatna stopa, a što interkalarna kamata? Životno osiguranje može biti štednja, ali se uvelike razlikuje od klasične štednje u banci. Teško je procijeniti koliko je građana potpisalo ugovor o kreditu, leasingu, osiguranju i sl. I tek naknadno otkrilo što su potpisali. Problem je što oni koji nam nude te proizvode i usluge u pravilu ističu samo onu dobru stranu, bez potpune informacije što na kraju plaćamo. Pokretanje projekta financijske pismenosti u Hrvatskoj vladi je predložio Hrvatski ured za osiguranje. Bolje razumijevanje financijskih proizvoda, usluga i pojmova trebalo bi pomoći da lakše donosimo odluke, odnosno da budemo svjesniji financijskih rizika i mogućnosti. Krediti u švicarskim francima doveli su mnoge na rub egzistencije. Građani se okupljaju u udruge i tako traže bilo kakvu pomoć. Građanima ipak je pomogla jedna banka, to je Švicarska centralna banka, koja je fiksiranjem tečaja, odnosno svojim mjerama, doprinijela da tečaj se smanji. I evo, to je najveća pomoć u zadnjih par mjeseci od svih ovih prijedloga i dogovora. Mjesečna rata za stan koju otplaćuju u švicarcima Snježani Jurković veća je za oko 2000 kuna. Iako cijena nekretnina pada zbog tečajnih previranja, njezin stan je skuplji nego kad je uselila. Što znači da je moj stan 2007. godine u petom mjesecu vrijedio i tad je iznosio, znači, 620.000 kuna. U 2011. godine moj stan vrijedi 820.000 kuna. Znači, ja sam u ove 4 godine uplatila 260.000 kuna, što ispada da se to nigdje ne vidi, da nisam ništa uplatila. Balon krediti, rješenje koje su ponudile banke u dogovoru s državom, nisu zaživjeli. Mali je interes i još manja realizacija. Ljutnja građana ne splašnjava. I nudili su zapravo taj švicarac, jel, kao najbolju opciju. To se vidi po nazivima reklamnih kampanja različitih banaka. I tada mi, kao i svaki drugi građanin, mi smo išli sa onim bazičnim povjerenjem, jel, da mi zapravo tražimo protuvrijednost novčanu za onaj stan koji kupujemo. Sada je jasno da su se banke vrlo čvrsto zaštitile svoje interese, a da, nažalost, hrvatski građani, hrvatske obitelji, čini se, nemaju nikakvu zaštitu. Krešimir, otac četvoro djece, na čelu je udruge koja traži ukidanje valutne klauzule, pretvaranje kredita u kune po tečaju kad je kredit ugovoren, odgodu sve brojnih ovrha i vraćanje poreznih olakšica na kamate za stambene kredite. Gotovo iste zahtjeve ima i udruga Franak. No oni su otišli korak dalje. Tužili su 7 poslovnih banaka. Banke traže da se vrati prosječno 50% više, a članak 71 Zakona o zaštiti potrošačima to zabranjuje i kaže da se vraća točno onoliko koliko si dobio. 125.000 ljudi ujedinio je dug u francima. U bankama kažu svaki je slučaj individualan. Osim balon kredita, nude i niz drugih opcija za lakše vraćanje kredita. Svi prezaduženi sad se zasigurno više bave svojim financijama i mogućim rizicima nego kad su kredite dizali. Tu je zapravo najveća uloga bankara samih da objasne i da približe taj proizvod svojim klijentima, što najčešće i rade, ali klijenti vrlo često klime u glavom, kažu da sve razumiju, a onda te kasnije kad dođe do problema krivnju svaljuju ne samo na banke, nego i na cijeli sustav, što vidimo evo u zadnje vrijeme, umjesto da ta krivnja zapravo bude podijeljena na sve strane u tom postupku. Itekako svjesni vlastite krive procjene, udruga Franak svoje internetske stranice posvetila i edukaciji potrošača. Koliko su Hrvati financijski pismeni, ne znamo. Pravo istraživanje tek se treba provesti. Za njega su interes pokazala osiguravajuća društva. Reakcija banaka tek se očekuje. Njima nije u interesu imati svaki čas neki osobni ili poslovni bankrot. One su i sada u čudu šta će napraviti sa stanovima kojim se vrati. Pa njima to ne treba. Njima treba financijski jako stanovništvo. Zbog tečaja na kojeg ne mogu utjecati, brojne su obitelji pred bankrotom. Njihovi zbrojeni dugovi zbog viših rata kredita itekako se osjećaju i u državnom proračunu. Gošća u našem studiju je Marija Duljković, sudska vještakinja za bankarstvo i financije. Što mislite, treba li educirati građane dodatno jer ne znaju ili nisu financijski pismeni, ili treba natjerati institucije da jednostavno daju temeljitije i opsežnije informacije? Jedno i drugo. Pazite, nije nužno da potrošači, građani znaju financijske odredbe. To nije nužno. Ukoliko je regulativa jasna i nedvojbena, onda je sigurno i edukacija
olakšan. U ovom slučaju, gdje se ni pravna struka, ni ekonomisti, ni analitičari ne slažu da je uopće trebalo doći do valutne zaštitne klauzule, i ja se s njima slažem, jer platežno i obračunsko sredstvo je kuna. Obračunske. Banka vodi u svojim bilancama i svugdje sve izvore u kunama. Zapravo, čitav sustav je postavljen na način da je kuna postala obračunsko sredstvo, što nije točno. I nije nužno bilo potrebno da je bilo više regulacije i više podzakonskih akata za koje bi se usudila reći nisu krivi građani i potrošači. Tu je zaista odgovornost na sustavu. Jer gdje god ne postoji, gdje god ne postoji jasna odredba, jasno da će se banka ili osiguratelj pokušati na tržištu izvući što veći profit. I to je njegova uloga. Tu se ne bi trebali uopće čuditi i oni se ponašaju tržišno. Da li se sustav ponaša tržišno? Ukoliko znamo da je za financijske ustanove, za tržišno natjecanje odgovoran regulator Hrvatska narodna banka, možemo je slobodno pitati zašto neke stvari, gdje je, da li su opravdane i gdje je tržišno natjecanje zapravo stjecanje dobiti bez osnova. Se treba napraviti jedna analiza. Mi smo svjedoci da se sada ne samo kamatni prihodi, mi smo sad svjedoci takozvani nekamatni prihodi, da su porasli u zadnje 3 godine s 1 milijarde na 5 milijardi. Što to govori? Da se uvode nove naknade o kojima se nije pregovaralo. Zakon o zaštiti potrošača je jasan. Da se ono o čemu nismo pregovarali ne bi smjelo naplatiti.